Samoed je prijateljska i nježna pasmina pasa koja je izvorno uzgajana za lov, čuvanje sobova i vuču saonica. Ovo je jedna od najelegantnijih pasmina pasa na svijetu, a njihove jedinstvene osobine su nasmijeno lice i gusta bijela dlaka. Iako jedna od popularnijih pasmina, iza njihovog jedinstvenog osmijeha krije se tvrdoglava osobnost. Ime Samoed potječe od imena naroda koji je migrirao u Sibir prije 1000 godina. Ova pasmina uzgajana je za težak rad, korištena u lovu, za čuvanje sobova, zaštitu domova te za vuču saonica. Ovi psi imaju snažno i mišićavo tijelo koje je prekriveno dvostrukom dlakom. Imaju široku glavu, bademaste oči, a uši su uspravne, trokutaste i prekrivene dlakom. Kutovi usana uvijeni su i oni stvaraju takozvani osmijeh Samoeda. Međutim, ovaj Samoedov prepoznatljivi osmijeh ima i svoju povijesnu funkciju. Naime, zakrenuti gornji kutovi onemogućuju ovom psu da slini, te se time sprječava formiranje siga na njegovome licu. Samoed je poznat po svome gustom, bijelom krznu. Nadlaka je duga, ravna i gruba na dodir, dok je podlaka meka i podsjeća na vunu. Ovi psi mogu izdržati temperature i do minus 60 stupnjeva Celzijevih. Samojedi su aktivni psi koji trebaju svakodnevne šetnje i tjelesnu aktivnost. Zbog svoje povijesti, kada su primarno bili radni psi, oni su naučeni na naporan rad u teškim uvjetima. Ako mu nije pruženo dovoljno tjelesne aktivnosti, može postati destruktivan. Morat ćete psa mentalno okupirati ako ne želite da vašem psu postane dosadno. Iako su iznimno inteligentni, ove pse je ponekad teško dresirati. Poznati su po tome da znaju biti poprilično tvrdoglavi. Kako su oni životinje koje su kroz povijest naučile živjeti u čoporu i ponašati se u skladu s pravilima čopora, za vlasnika je bitno da se prije i tijekom dresiranja postavi kao alfa. Samoed je poprilično glasan pas i sklon je pretjeranom lajanju. Osim lajanjem, ovi psi vole komunicirati i zavijanjem, koje podsjeća na njihovu sličnost sa vukom. Ovi su psi zaista duboko povezani sa svojom obitelji, a ona uključuje i djecu. Ako pravilno odgojite i socijalizirate svog psa, on će uistinu uživati u dječjoj pažnji. Visina Samoeda je od 50 do 60 cm, težina do 30 kg, a životni vijek im je od 12 do 14 godina.